vi ste bili ovdje zapovjednik, odnosno vas se sve pitalo, ajmo vrlo kratko se prisjetiti tih samih početaka Belvedera, jer zapravo je priča o Belvederu neispričana do dan danas. I ima jako puno nezadovoljnih od vas, baš koji su bili na Belvederu. Pa to je jedan od rijetkih položaja pored odreda naoružanih brodova koji nije bio priznat 20 godina. 20 godina se šutalo o nekim ljudima koji su eto izvukli živu glavu i mogu sa ponosom reći da nemam poginuli. Ali kako se tada mjerilo vrijednosti zapovjednika, bio broj poginulih i neke pored toga još druge stvari na koje ja nisam pristao, ovdje tri puta odbijena naredba za povlačenje, prvi put radi tu izbjeglica koje su bile na 10. katu, koje smo morali na leđima nositi, to sve bili starci u kolicima i na štapu, i u Majsana ih ukrcavali ovdje na parkiralištu, dok smo se u isto vrijeme branili od ovih Žarkovice koji su se spuštali pješati i skidali. Koliko ste vremena vi ovdje bili? 55 dana bez smjene, bez dopune i morali smo po svaku svoju potrepštinu dolaziti, ići u grad pot. Koliko vas je bilo? U najboljim situacijama 10. Samo 10 ljudi u biti branilo, jer znamo, bio je Belveder, Srđi, Sustjepan. Samo 10 ljudi je ovdje zaustavilo 30.000, tri brigade njihove. Jest da je klanac, jest, ali grčka povijest i mitologija slavi takve junake. Recite, koji je to bio vremenski period? Kad ste se tek okupili po prvi put i dokad ste bili? Ovdje sam ja došao zbog nesporazuma jednog zapovjednika koji je trebao tu preuzeti dužnost. Ja sam bio kao osobni čuvar kapetana Čengije i on me poslao da ispravim situaciju, ali on u tom međuvremenu su oni počeli svoje djelovanje i našao sam se u situaciji gdje ono, bez glave, svaku vodi svoju politiku, direktor hotela, voditelj izbjeglica, CNG, ono, milicija, drama. I dok se nije zapucalo, nije se znao zapovjednik. Zapovjednik je bio onaj koji je prvi izašao. Eto, kad to je to sam bilo? Bio, koji su to dati? To je bilo 4.11.6.11. je bio veliki isto, 10.11.11. su bili veliki napadi i od Topovnjača i od ovih. Tako da nam 6.12. je bio ono mači kašalj, što se toga tiče, nije nas više moglo ništa iznenadi. A kad su vas povukli? Povukli smo se kad smo osjetili potrebu, zapravo ostavili su nas bez munice. Morali smo se povući. Kad je to bilo? To je bilo 15.11. Zapravo je 12.11. a 15. smo se opet vratili jer je opet trebalo preuzeti polovicu. Okupljate se gotovo svake godine. Što znači ovo okupljanje? Ovo okupljanje nas je održalo jer nismo imali nikakva prava. Ono, svi branitelji su u nekim penzijama, u nekim invalidninama. Ona na mora dvojica, ali koji su bili u profesionalnim, poslije su nastavili u četvrto i dalje, pa to ne može. Ali od ovih koji su ovdje branili, koji maloljetnici, nas dvojica smo bili jedini punoljetni, ja i Pasko Bete, koji su bili maloljetnici, ili ono, 18 godina navršno, ali djeca. I svaki dan sam ja morao ići po baterije za Motorola i ujedno se javlja materama koje su me čekale na ulaz u grad i ne pojavi se jedan dan u trama. Možemo li sad čuti za imena? Ko je sve ovdje bio? Ko je prošao preko položaja Belvedera, ako se možete sjetiti? Aj, to je malo teže jer je tu bilo i oni koji su činili zlo kao neka, slali su ih kao neku ispomoć, kao neke bolničare, kao neke stvari su bili neki špijuni, ono, da ti tako pravo kažeš. Jer nikako drugačije ja ne mogu čovjeka koji nije pored mene na položaju, nego pored mene u skloništu, drugačije
Je li neko ostao bez reguliranog statusa branitelja? Gledaj, ja sam kao zapovjednik riješio status branitelja, potpisan mi je ratni pun 2004. A u međuvremenu sam bio optužen, 3 godine mi je bilo oduzeto pravo da izađem iz grada. Zato što sam optužen da sam opalio hotel, da sam opljačkao kuću oko. Tužna je to priča, ali izdržali smo. Eto, hvala lijepo, hvala.